Predsjednik Barack Obama sastao se danas posljednjeg dana posjete jugoistočnoj Aziji sa kineskim premijerom Wen Jiabaom i japanskim premijerom Yoshihiko Nodom. Sastanci su održani na marginama godišnjeg sastanka zemalja ASEAN-a u glavnom gradu Kambodže, Phnom Penhu. Bio je to prvi susret američkog predsjednika i kineskog premijera Wena od kako su posljednji put razgovarali na prošlogodišnjem sastanku ASEAN-a na Bali u Indoneziji. Bio je to i prvi susret posle reizbora predsjednika Obame. Prema rečima američkog predsjednika, Kina i Sjedinjene države kao dve najveće ekonomije sveta snose odgovornost za ostvarivanje postojanog i uravnoteženog globalnog ekonomskog rasta. Veoma je važno da kao dve najveće svetske ekonomije sarađujemo na uspostavljanju jasnih normi u međunarodnoj trgovini i međunarodnim investicijama, čime bi se povećao prosperitet i globalni rast. Čestitajući predsjedniku Obami na reizboru, premijer Wen je govorio o značaju čvrstih američko-kineskih odnosa, ističući da je to bitno za mir, stabilnost i prosperitet kako azijsko-pacifičkog regiona, tako i sveta u celini. Pored Wena, predsjednik Obama je još jedino obavio bilateralne razgovore sa japanskim premijerom Yoshihiko Nodom. Vašington je apelovao na Tokio i Peking da uklone uzajamne napetosti u vezi sa spornim ostrvima u istočno-kineskom moru. Poseta predsjednika Obame regionu omogućila mu je da dodatno objasni detalje američkog ekonomskog i bezbednostnog okretanja regionu jugoistočne Azije, u kojem ključnu ulogu igraju članice ASEAN-a. Američki predsjednik se posebno osvrnuo na to u svom govoru u Rangunu. Amerika je pacifička zemlja. Mi smatramo da je naša budućnost vezana za zemlje i narode zapadno od nas. Kako se bude nastavio ekonomski oporavak naše zemlje, smatramo da je to region u kojem ćemo ostvarivati ogroman rast. Kako budemo privodili kraj ratove koji su u posljednjih 10 godina dominirali našom spoljnom politikom, bit ćemo fokusirani na izgradnju prosperitetnog mira u tom regionu. U završnoj deklaraciji američki predsjednik i lideri ASEAN-a saopštili su da godišnji sastanak podižu na nivo samita.